Kakvi su planovi Impact centra? Na čemu je do sada radio? Evo, otvoren je kada prošle godine, otprilike u ovo vrijeme, dakle to je već godinu dana, a kakvi su planovi za skoru budućnost? Pa, prvenstveno bi mi htjeli u stvari biti centar izvrsnosti za područje, znači, međusektorske suradnje, pružiti mogućnost i organizacijama civilnog društva, javnom sektoru, znači i lokalnoj i regionalnoj samoupravi, isto tako i tijelima državne uprave i poslovnom sektoru da ovdje rade na izobrazbi, znači da ovo bude mjesto gdje će se moći raditi na kraćim ili dužim seminarima ili čak i nekim akademijama, a isto tako i da to bude prostor gdje će se moći mentorirano provoditi i osmišljavati neki projekti koji će biti važni za razvoj zajednice, ali i važni za prekograničnu u stvari suradnju, jer ovaj centar u stvari nije namijenjen samo za Republiku Hrvatsku, nego nam je cilj u stvari puno šire područje jugoistočne Europe i tu mislimo da postoji veliki potencijal da te organizacije iz jugoistočne Europe uče od nas u Hrvatskoj, ali i da mi uspostavljamo partnerstva, moguće projekte zajedničke koje bi se mogli provoditi, a koje će se po svemu sudeći u najvećoj mjeri financirati u stvari iz fondova Europske unije. Tako da je ova priča sa danima udruga ove godine u Impactu vrlo dobro, da tako kažem, posložena, jer daje mogućnost u stvari da malo dublje i analiziramo ne samo mogućnosti korištenja fondova, nego naše mogućnosti, kapacitete koje od ovakvih logističkih pa do ljudskih potencijala koji će nam trebati, koji će vjerojatno danas sutra prolaziti kroz ove edukativne programe koji će biti u centru. Važno je isto tako reći da centar ima i svoj ured u Briselu, koji je u stvari most, izravna u stvari komunikacija sa svim onim što će se događati danas sutra u Briselu, a što će biti važno nama kao Hrvatskoj, kao organizacijama civilnog društva ovdje u Hrvatskoj. Tako da tu imamo jednu dobru poveznicu i opet s druge strane logističku mogućnost zahvaljujući ECAS-u koji je naš partner u ovom projektu, znači otvaranja tog ureda u Briselu, koji će nam onda moći tamo kroz taj jedan manji ured sa dva radna mjesta, sa dvoranom za sastanke, omogućiti da naše udruge kad idu tamo, kad moraju organizirati neke sastanke, kad im treba neka podrška, da ne kucaju na 10 vrata, nego da im se pripreme sastanci. To znači da pomognemo koliko god je to moguće da u stvari ljudi budu učinkovitiji u privlačenju tih sredstava. Koliko ja znam, čitav niz nekih inicijativa koje su usmjerene olakšavanju pristupa udruga samim europskim fondovima i nošenja i sa dinamikom financiranja čisto s tehničke strane. Vjerojatno radite nešto i na poboljšanju možda sudjelovanja udruga u samom programiranju europskih fondova i slično. Možete nam malo reći o tome? Pa, mislim, da, činjenica je da smo mi od unazad recimo nekakve 4-5 godina radili sustav na izgradnji znanja i kapaciteta među organizacijama civilnog društva da se nosi s ovim izazovima Europske unije. Jedan je već i završen program vezan uz stipendiranje ljudi koji su prošli jedan 6-mjesečni program gdje su se upoznali kako opće funkcionira Europska unija, koje su to institucije tamo, kako se umrežava, kako se lobira, kako se koriste fondovi. I ti ljudi su u stvari bili multiplikatori i radili sa svojim kolegama i kolegicama i na taj način širili to znanje i te vještine koje su potrebne. No sada u novije vrijeme, unazad evo, godine i pol, smo krenuli i sa sufinanciranjem projekata. Znači, svjesni smo da s jedne strane još uvijek imamo veliki broj udruga koje nisu sposobne u stvari niti organizacijski, niti sa ljudskim kapacitetima da se nose sa projektima Europske unije, ali opet imamo jedan značajan broj organizacija koji to može i koji ima u stvari problem u iznalaženju dijela sredstava koji je važan, koji vi morate po uvjetima koje raspisuje Europska komisija, morate imati kao sufinanciranje, odnosno vlastita sredstva. I tu smo mi prepoznali tu potrebu i od nazad tih godinu i pol dana smo otvorili mogućnost sufinanciranja, znači tog iznosa od 20% koje komisija traži, za dva programa. Mi smo krenuli testno u stvari u dva programa. Jedan je vezan uz Europu za građane i drugi je vezan uz suradnju na Euromediteranu za natječaj koji raspisuje zaklada Anna Lindh.
Tako da u ta dva segmenta u stvari dajemo tu podršku od 20% sredstava i sada se ozbiljno pripremamo za puno zahtjevnije stvari koje će od ove godine sigurno biti važne organizacijama koje povlače puno veće iznose sredstava i gdje im u stvari nedostaju sredstva s jedne strane za predfinanciranje, a s druge strane za međufinanciranje, znači od onog trenutka kada vi potpišete sporazum i dobijete nekakvih 30% ili koliko prvih sredstava, pa do završetka projekta ili negdje sredine projekta, problem je u stvari dnevne likvidnosti organizacije civilnog društva i tu smo odlučili znači, da im se pomogne kroz jedan poseban fond koji će biti jamstveni fond i gdje će, ja se iskreno nadam da ćemo sada u idućih mjesec i po dana sa Hrvatskom bankom za obnovu i razvitak u stvari dogovoriti vrlo povoljne kredite koje će omogućiti organizacijama civilnog društva da premoste te periode koji će biti važni da bi mogli normalno provesti projekt, a da onda naravno kad dobiju sredstva taj dio novca mogu onda vratiti banci, a mi ćemo kao zaklada jamčiti za te kredite koje će se dignuti od strane organizacije civilnog društva. Kratko smo sa gospodinom Vidačkom razgovarali i o zakonu čiji prijedlog je upravo izašao na stranicama Vladinog ureda za udruge, zakonu o organizacijama koje rade za opće dobro. Nacionalna zaklada je radila istraživanja nedavno vezano uz potrebe donošenja jednog takvog zakona i neke domene održivosti i statusa organizacija civilnog društva koje će on možda unaprijediti. Pa možete nam kratko reći još nešto o tim rezultatima? Pa, da, mi smo zajedno u stvari sa Institutom za javne financije izradili tu jednu studiju koja baš u stvari govori o potrebi stvaranja jednog poticajnijeg okruženja s jedne strane za razvoj filantropije, a s druge strane za pozicioniranje u poreznom sustavu organizacija civilnog društva koje djeluju za opće dobro. I u stvari studija je pokazala da što se tiče nekakve usporedbe sa zemljama članicama EU da tu postoje različiti modeli, no da mi tu previše ne zaostajemo osim što nemamo zakonodavni okvir u tom smislu priznavanja statusa. Mislim da sad tu nekako ovako već polako i sazrijeva situacija gdje ćemo mi očito morati definirati taj zakonodavni okvir za organizacije koje djeluju za opće dobro, tim više što će nam to i omogućiti neke druge mogućnosti korištenja sredstava ako imamo takav jedan model. Tako da mislim da smo sad i da će tu sigurno Vladin ured za udruge i Savjet za razvoj civilnog društva, mi ćemo se sigurno isto tako pridružiti u tim naporima, jer smo pred nekoliko godina i sudjelovali u kreiranju tog prvog nacrta. Mislim da je vrijeme da se to stvarno sada na tome ozbiljno poradi, da se uputi u postupak i Vlade i Sabora i da taj zakon u stvari bude podloga koliko god smo sad u teškim vremenima što se tiče poreznih olakšica i svega, ali mi se čini da taj jedan dokument i taj status koje će organizacije tim dokumentom dobiti daje jednu dodatni kredibilitet, vidljivost i možda da tako kažem uvažavanje od strane građana za one organizacije koje će imati taj status, jer mi se čini da je jako važno da se organizacije civilnog društva ponovo povežu sa građanima. Mislim da smo negdje u ovom procesu razvoja organizacije civilnog društva se na neki način malo i odvojili i da je to prilika da te organizacije koje će imati taj status ponovo ostvare tu povezanost sa građanima. Građani bi kao i drugdje svugdje u Europi i svijetu trebali biti ti koji će isto tako donirati i davati sredstva za organizacije civilnog društva. Sigurno je za nama vrijeme toga da isključivo ovisimo o proračunima, bez obzira da to državni proračun, lokalni proračuni, morat ćemo osmisliti kvalitetne modele, u stvari privlačenja sredstava tu, kod nas, znači kroz privatnu filantropiju, kroz korporativnu filantropiju i kroz razne oblike u stvari samofinanciranja koje će organizacije civilnog društva, pored naravno projektnih aktivnosti koje će i dalje sigurno biti dominantne, ali morat će se pronaći modeli prepoznatljivosti među građanima, među poslovnim sektorom, koji će na taj način u stvari biti sve izraženiji donator, da tako kažem, ili podržavatelj onih aktivnosti koje organizacije civilnog društva provode.
Ima li možda još nešto u planovima Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva u skorom periodu što bi željeli spomenuti ovom prilikom do kraja godine? Pa do kraja godine sigurno ovi novi oblici financiranja. Znači, nakon ovog savjetovanja koje smo imali sa organizacijama civilnog društva za zainteresiranom javnošću, nakon prijedloga koje smo dobili što na regionalnim savjetovanjima, što preko elektroničkog savjetovanja, izradili smo jedan prijedlog koji će vrlo skoro sada ići na upravni odbor zaklade i mislim da ćemo njime pokušati u stvari sada stabilizirati ponovno jedan period koji mi se čini da se slično događa kao što smo imali 2004. kad je zaklada osnovana, kada je bilo jako važno da smo u stvari krenuli i sa institucionalnim potporama i sa ovim različitim oblicima u stvari podrške, gdje smo stabilizirali situaciju naglog odlaska stranih donatora. Sada mi se čini da smo u situaciji u stvari naglog ulaska fondova Europske unije, gdje još uvijek jedni su spremni, ali nemaju financijsku moć.